pozdrav iz prekrasnog Ljubuškog u jednom ugodnom društvu sa gospodinom Antom Paponjom, neovisni kandidat za načelnika općine Ljubuški na predstojećim izborima, koji će se u Bosni i Hercegovini, kao što znate, održati 2. listopada. Mnoge je iznenadila kandidatura gospodina Paponje prije par mjeseci, kada se po prvi puta u javnosti pojavila jedna takva informacija da bi on mogao biti jedan kandidat. Evo, došli smo u situaciju 20 dana prije samih izbora. On je jedan od 2 kandidata, drugi je, kao što znate, gospodin Nevenko Barbarić, aktualni načelnik općine Ljubuški. A evo, danas ćemo napraviti jedan uvod u predstojeća predizborna zbivanja u Ljubuškom. Pa, gospodine Paponja, za početak, pozdrav. Hvala lijepo, pozdravljam sve čitatelje Dnevne ba i vas osobno. Evo, da ja vas posebno nešto ne predstavljam, zamolio bih vas da se vi sami kroz par rečenica predstavite. Evo, ja sam Ante Paponja, hrvatski branitelj. Dakle, po zvanju sam magistar povijesne znanosti. Radim ovdje u Ljubuškoj školi, srednjoj strukovnoj školi Ruđera Boškovića. Aktivan sam u policiji jako dugo, posle rata smo imali jednu stranku jer smo ostvarili zapažene rezultate još prije 15. godine. Imali ste par općinskih vijećnika, koliko se... Više, pazite, mi smo tada skoro, ja mislim, objektivno dobili izbore, ali nas je inženjering, jer i u biti taj problem općenito sa regularnim državnim izbora na ovom području, u biti nazadio možda 2-3 zastupnika. To je bilo dosta davno, ima li danas tog inženjeringa? Pa ima, to je jedan od problema, dakle, političkih problema u našem kraju, dakle, jer ovdje rijetko kad, dakle, da su se dogodili regularni izbori. Ljudi govore da su usprkos svemu tome vaši izgledi da dođete na načelničku poziciju jako veliki. Pa nadam se da su pravi, ali moramo se potruditi da sve osobe. Bez obzira što je aktualni načelnik već dugi niz godina, on je 3 mandata ovdje, jel tako, na toj poziciji, nije vas strah? Ne. Te jedne borbe nije? Ma ne. Dobro, evo, svjedoci smo... Ja sam u borbi kao riba u vodi, meni to nije. Da. Svjedoci smo ove sve manje oporbene stranke na prostoru vaše općine da su vam dale podršku. Podršku vam daju i određene udruge koje su ovdje prisutne. Koliko vam znači u ovom sada posebnom trenutku ta, možemo slobodno kazati, popularnost, jer ste od jednog, ajmo reći, ipak anonimusa, kada ste se te kandidirali, doveli u situaciju da ste al pari sa gospodinom Barbarićem u najmanju ruku. Da. A podrška i manjih i većih stranaka naših građana, najvažnije. Podrška mnogo znači, hvala Bogu, ali ja sam poručio građanima da je to naš zajednički posao. Ja nisam upao u ovu priču da se ja sad dokazujem osoba nekome nešto, da ja mogu ovo, mogu ono, da se radi sebe, ne. Dakle, potreba je da se nešto napravi. Da se pokrene snage, dakle, naše društvo i društvo na zbivanje u pozitivnom smjeru. Što bi bili ti prvi koraci, što bi prvo pravili? Pa evo, gledajte, najprije organizacija uprave, dakle, općinske uprave, dakle, agencije za reviziju, dakle, dovođenje, dakle, u red, dakle, općinskih financija, proračuna, funkcioniranja, dakle, općinskih službi. Dakle, općine u određenim podizeći, dugovima, je li tako? Pa čujete, mi nemamo, dakle, konkretne podatke, jer sva izvješća su, dakle, prilično frizirane, dakle, i nemamo dovoljno transparentnosti, pa da možemo nešto tvrditi, jel? Da. 100%, dakle, ali vjerovatno ima, dakle, indicija da su financije naše općine jako loše stanje. Da, znači nije to samo problem županije kao institucije, nego i općine. Pa i naše županije, koga da će se događati. Usporedite sa drugim županijama, sa Herceg-Bosanskom ili Posavskom ili Herceg-Neretvanskom, onda će vidjeti, dakle, kakav je to problem financijski u našoj županiji. A ne bi trebalo biti tako, posebno kada dođemo ovdje u Ljubuški, vidimo sve te ljepote, blagodati koje ova općina stvarno nudi i nosi sa sobom. Evo, tu je u našoj poleđini voda. Znamo kako je bogatstvo vode ovdje. U zemlji. Kako se voda na svjetskom tržištu počinje tražiti kao nekoć nafta. Može li se tu nešto dodatno napraviti, jedan iskorak Ljubuški? Da, kako ne, pa pazite, ja sam evo, još dok sam bio student, ali pa sam radio na zapadu, pa me je intrigiralo voda Evian, jel, Francuska, to je razvikano bilo. Ja sam otišao tamo, to mjesto gdje je to je smiješno, odnosno na našu vodu ovdje. Mi možemo imati, dakle, punionica vode, bez problema. Imate na izvoru u Vitinu ovdje, tu je pronađena čovječja ribica. Evo sad dolje oko Studenaca, dolje u drugom dijelu, isto je pronađena čovječja ribica. To je dovoljan znak da je ta voda strašno čista, kvalitetna,
dobro, da se može brandirati vrlo lako. Zašto do sada nije dovoljno iskorišteno? A čujete, postojeći odnosi snaga su takvi u politici u vlasti da nekom to nije u interesu. Da, pa čak... Nama će pitanje zašto uopće nema investicija naša. Pa čak i s aspekta turizma, kada je Ljubiški u pitanju, moglo se definitivno više napraviti. Kako ne? Da, koliko ima kapaciteta za turizam u Ljubuški? Od prirodnih ljepota, povijesne znamenitosti, dakle do ljudi, dakle, do krajolika, do reljefa, to su ogromne kapacitete. I za više vrsta turizma, od možda najviše izletničkog, boravišnog, vikend turizma, dakle, zatim vinarski turizam, gastroturizam, agroturizam. To su ujedno na neki način, koliko sam vidio iz dosadašnjih vaših medijskih istupa i priopćenja, glavni, ajmo reći, projekti koje nudite u sklopu vašeg predizbornog programa. Kako ne, turizam je vrlo važan za nas. Mi tu možemo napraviti veliki iskorak, dakle, sa vrlo malim ulaganjem. Vrlo malim ulaganjem, ali imamo potencijal jako veliki. Ko nama smeta da mi se stupimo u kontakt sa agencijama na zapadu, koje da čekaju da napravimo, dakle, jedan okvir koji bi se oni mogli uklopiti. Da nam šalju ljude ovdje i da mi, dakle, da mi profitiramo, dakle, te zajedničke suradnje. A znam dosta ljudi koji me pitaju ima li kakav program mogućnost da javi slavu ljude ovamo i tako, međutim nema podrške ovamo, nema receptora. Da, ovdje je neposredno i autoput, kolika je to prednost za buduće razvoje? Ljubuški je na idealnom, dakle, položaju, strateškom položaju. On je blizu svih važnih koridora. Tu je autocesta, tu je željeznica, tu je koridor Neretva prema Bosni, jel? Tu je velika luka, jel? Luka Ploče. Ali nemate baš industriju? Mogli pa nema, naša industrija je dakle neodgovorno uništena. Mi smo imali sjajnu industriju, imali smo tvornice sa 500 radnika, fama sa visoko. Da, zato i govorim. Imamo samo eto, jedne, dvije uspješne privatizacije su učinjene, dakle, u doba ove vlasti, 90-ke i HSP-a, to je Sokol, jeli, gdje radi danas 50-60 ljudi, jeli, čovjek se odlično bori sa svim nedaćama, jeli, i fama se, dijelom gdje radi možda 20-30 ljudi. Čujem da će sad proširiti malo proizvodnje, da će malo povećati to radnje. A ostalo je samo ništa. Ono je prešao iz nečega, ali ništa. A mogli smo se mi sa takvom radnom snagom koja je bila izvrsna, obučena, kvalitetno uklopiti u bilo koji, dakle, program, dakle, pravljenja određenih pozicija u metalnoj industriji, dakle, veliki zapadni, dakle, sustav industrije, dakle, industrijski, strojarski, kao tvornica automobila ili aparata, bilo koje. Mogao se nešto proizvoditi. Nekom drugom interesu da to ne bude. Zašto su iz Ljubuškog zadnjih godina, možemo tako to reći, pobjegla javna poduzeća? Bilo ih je ovdje. A čujete, ako ulagači bježe, onda je problem znate u čemu. Ili se radi, postoje samo dva problema ako nešto nazabije, društvo. Ali bježi vam i narod. Da, kako postoje, gledajte, ako društvo stagnira, demografski, biološki, gospodarski, svakako, onda postoje samo dva problema. Ili se radi o nekoj bezočnoj diktaturi, jeli, ili o korupciji. To je ključno. Ovdje ne mislim da je diktatura, mislim da je nešto drugo. Ne? Dobro, kako zaustaviti taj epizodu prvenstveno mlađih generacija ljudi, vidimo da se iseljavaju i odlaze. Dobro, istina, ne samo iz Ljubuškog, nego sa jednog šireg područja. Da, dakle, mi smo doživjeli, dakle, strahovitu depopulaciju, strahovit demografski udar na cijelom našem prostoru. Pa ono što navode u popisima da nas ima ovdje, ma nema tu ni blizu. Ali nikad nije pobjedna rasprava o stanju nacije, kada mi možemo točno utvrditi uzroke, dakle, koliko nas ima, kakva je naša struktura, dakle, kakve su naše mogućnosti i što je dovelo do toga da mi danas imamo polovinu demokratske. Dakle, a rješenje je pokretanje proizvodnje, vi morate pokrenuti proizvodnje. Nova radna mjesta, to je rješenje, sve drugo je populizam. Imate li vi neki čarobni štapić da bi odmah, recimo, po preuzimanju vlasti, evo, do konca ove godine, ako bi se to dogodilo, pokrenuli proizvodnje? Evo, teško je, koliko bi se moralo čekati? Gledajte, teško je sad u 2-3 mjeseca za nešto pokrenuti, ali sam u kontaktu s ljudima koji bi vrlo rado ulagali u Ljubuški. Poznatni su novci. I s našom dijasporom, i sa stranim ulagačima, i iz Europske unije, čak i iz Amerike. I s našim isto ljudima koji imaju dosta novaca u priču i koji bi mogli mobilizirati i uložiti, ali zbog ovakvog stanja, jeli, kako je, biti klima nepovjerenja. Gledajte, mala je razlika između zakonodavstava, dakle, zemalja koje su uspješne i one koje su neuspješne. Samo je pitanje, sve do ljudi. Ako vi ne ulijevate povjerenje ulagačima kao osoba, bez obzira što imate dobre zakone, on neće doći tu.
Na kraju krajeva, sve se tako rješava i cijelom svijetu. Sve počiva na povjerenju. Dobro. Dakle, ima rješenje. Dakle, ljudi bi došli ulagati, ulagali bi i naši ljudi koji imaju ovdje novaca, naši poduzetnici isto tako. I onda, primjer, ja sam razgovarao s našim poduzetnicima vezano za naš utvrdu. Dakle, napraviti jeli, studij obnove utvrda, dakle, Zavod za zaštitu spomenika u Sarajevu, ovaj, to treba napraviti i onda stručno je obnoviti i oni bi sami, oni, ja sam razgovarao s njim, kažu, mi bi sami platili, dakle, sve troškove obnove. Ali da se mi možemo uklopiti sa sadržajem, dakle, da se naruša ravnoteža njezina, kulturno-povijesna, koja je spomenična, da se oni mogu uklopiti sadržajima u to, dakle, da to postane profitabilna objekt. To se radi o velike suma novca, ali oni ljudi znaju da tu ima, da je tu prilika, da je to dobro, da bi to bilo profitabilno, korisno za njih, naš narod, i oni bi ložili. Da. Evo da se dobro... Da to završi sa napravljenje neke stepenica ili stuba, ali to sajde. Nije problem napraviti, što ja znam, 500 stepenica kamenih, jel dobro, to nije problem, ali to ne rješava ništa. Uh-huh. Morate imati projekat koji donosi život. Da. Ovako da vas pitam, kada bi preuzeli sutra mjesto načelnika općine Ljubuški, što bi bio prvi korak kojeg bi poduzeli? Pa evo, napravio bi reviziju poslovanja općine. Onda bi tek mogli poduzimati drugo. Da bi krenule smjene ili... Ma ne, mi bi tek tada otvorili stanje. Uh-huh. Ja ne volim ništa naprijed govoriti. Dakle, nezahvalno je govoriti naprijed što bi, kako bi, ali bitno je utvrditi, dakle, stanje, dakle, općinskih službi financija, dakle, svi, dakle, segmenata funkcionirane općine, onda bi tek možda, jeli, iz toga izvući određene zaključke i znali bi onda točno što bi morali, jeli, da bi dobili to normalno stanje, što bi morali poduzeti. Što bi pripadalo, jeli, žiteljstvu, ovom onome, dakle, gdje ima uvjeta za... Bilo bi za njih postavio. Pa, pretpostavljam. Ne toliko, možda koliko se priča, ali ima. Zar ima kriminala u Ljubušku? Pa čuti, ima ga svugdje. Nije Ljubuška nešto posebno, da te kriminala svugdje ima i u najsređenijim zemljama, jel? Da, pitam, ne znam. Evo da vas pitam, što se tiče lokalne uprave, koliko se tu toga na bolje, naravno, može promijeniti? Pa imamo sada velike problema sa lokalnom upravom, posebno sa mjesnim zajednicama. U njihovo funkcioniranje, osobito u izborima, u mjesnim zajednicama koji su sustav je potpuno nakaradni. Ne odražava stvarnu volju, dakle, raspoloženje biračkog tijela. To bi trebalo promijeniti. U biti, ja osobno bih zagovarao da se stranke istiraju iz sela i mjesnih zajednica. Da se na taj način zavađaju ljudi. Pazite, ljudi u selima, mjesnim zajednicama su ljudi, dakle, vrlo jake socijalne veze, krvnih, dakle, prijateljskih, poslovnih, ovo ono. Tu bi u biti trebalo napraviti jednu direktnu demokraciju. Kandidiranje ljudi sa određenim brojem potpisa s tog mjesta i onda na kraju ko dobije najviše jeli, glasova, onda na kojem pripone mjesto predsjednika mjesne zajednice. Tako bi proces biranja bio vjerodostojniji i dinamičniji. Ljude bi to interesiralo. Malo bi se i ta politička dinamika dođe na dnu, dakle, društvenog ljestvice, malo bi se, dakle, digla, jeli, malo bi postala zanimljiva. Što se tiče socijalne zaštite, može li se tu neki pomoći? Ja sam još nešto reći, ne znam, mi bi trebali ovdje i pojačati, dakle, lokalno samo imati. Ja sam biti zagovornik toga da se od prirodnih bogatstava, dakle, ja se crpe na području bilo kojeg sela, bilo koje, dakle, mjesne zajednice, da dio ostane njima, za njihove društvene potrebe. Bilo da se radi o to, na primjer, to sam govorio studentima o Kravici. Dio prihoda od Kravice, treba ostaviti lokalnu samoupravu studenicima za njihove društvene potrebe. Isto tako gdje se daju koncesije, ovo, bilo na cmilje, bilo nešto drugo, dakle, bilo na vinograde, to, dakle, koncesije, da jedan dio, dakle, prihoda od koncesija, sad to dijele općine i županije. Ali bi trebalo, dakle, budući da je zemljište izuzeto, dakle, lokalnoj, dakle, upravi, je li? I trebalo bi jedan dio tih prihoda ostaviti mjesnim zajednicama. Povremeno čujemo ono priče, informacije kako Sarajevo, odnosno viša razina vlasti, uzima od županija, od nižih. U ovom slučaju vidimo da i županije, odnosno općine, uzimaju od sela ili mjesnih zajednica. Pa da, popravite, naše mjesne zajednice imaju sve društvene potrebe. Nisu ne Bog zna koliko velike, ali moramo ju važiti. Moramo važiti da ljudi imaju za neke svoje manifestacije, neke društvene događanja, dakle, ne da stalno moljakaju, jeli, ne da je to stalno, dakle, trpe neku neizvjesnost, jeli, da ne mogu ništa isplanirati od najbanalnijih stvari, od folklora, dakle,
tih stvari koje se događaju dalje, jeli, društvenih, nego da imaju nešto, jeli, nešto čime će moći, jeli, pokriti one svoje osnovne. Da, htio sam vas malo prije isto pitati za tu socijalnu zaštitu, koliko se tu može toga promijeniti. Evo, u nas u zdravstvu imamo problem rodilišta, jeli. Rodilište je ugašeno i velika šteta kod naša općina. Ja osobno zagovaram da se rodilište ponovno uspostavi, obnovi, njezika njegov rad. Ja sam razgovarao čak s našim dječnim prozima, oni se slažu isto tako, to se može napraviti, jeli. Malo sad teže nego što je bilo, da nije ukidano, bilo bi sve u redu, jeli. Ali rodilište u Ljubuškom, to je višestruka korist. Najprije olakšava rodiljama funkcioniranje, dakle, u tim kritičnim mjesecima. Žene više nisu izložene tim vožnjama do Mostara, jeli, do Hrvatske, tamo. Dakle, to je opasno, naporno. Smanjuje strahovito troško. Smanjuje troško. Zamislite sad koliko, dakle, kontrolni pregledi, ovo ono, ili komplikacije, nešto liječenje tamo i sam porođaj, koliko to dođe, dakle, koliko puta morate ići, dakle, u Mostar i nazad. Dakle, smanjuju se troškovi, naprimjer, 300 djece, bar po 1000 maraka po djecu se smanjuju troškovi nešto drugo. Bar toliko. Bar toliko. A onda bi, gledajte, zagovaram i to da se u ovakvoj ovoj demografskoj depresiji, da se napravi jedna možda popularna mjera, da se našim rodinjama udijeli bar 300 maraka, dakle, jedno rođeno djete. Mi nismo država, jel, uopće nije država da može dati neke velike iznose, ali i ovo je, dakle, pristojno veliki iznos, da se sve sabere za općine. Nešto simbolično i korak naprijed. Ja, i poticajno, ja. Makar i to za općine predstavlja, dakle, gdje sam trošak, jer općina nema prihode. I to Hrvatskoj, Hrvatska se muši sa 1000 eura kao država za svako dijete, pa to teško prolazi. Teško prolazi. Ali bi zagovarao to. Znate dakle, li koliko u Rusiji daju za svako rođeno dijete? Jer nisam se baš bavio time u zadnje vrijeme. Neću govoriti pred kamerom jer bi se mnogi šokirali da znaju, pa bolje da onaj, Rusija to ne ima veliki problem sa demografskim padom, posebno nakon raspada Sovjetskog saveza. Tek sad se uspostavlja, vidim, malo je to pošlo prema plusu. Evo, što se tiče braniteljske populacije, i to je jedna od gorućih tema, često se susrećemo, čujemo s kakvim se sve problemima braniteljska populacija nalazi i u Ljubuškom i općenito u Županiji Zapadnohercegovačkoj i šire, naravno. Kakvim ste odnosima s braniteljima? Dobro, bili ste branitelji, zato sam pitam. Sam branitelj, imate li njihovu podršku? Ponadam se da imam. Nadam se da imam, dakle, ne mogu njihovo ime govoriti, ja ću vidjeti na izborima ima li nemam, jer uglavnom podržavam posebno naše zaboravljene branitelja i sve naše branitelje. Njih baš ovdje dosta ima u Ljubuškom. I podržavam, dakle, sve njihove zahtjeve. Dakle, to podržavam. Oni su nama, pa jeste, najugroženiji dio, dakle. Najugroženiji dio populacije. Dakle, branitelji. U svakom pogledu. Oni su možda populacija koja je u biti najviše unesrećena u svim tranzicijama našim zadnjih 20 nešto godina. Ili su ostali bez nade. Ostavljen, na milost i nemilost. Nadam se da će to, vjerovatno će doći do svojih prava i to će se morati uvažiti. Pravda će naći takve svoje puteve. Dalje, što se tiče branitelja, ja u biti, ono što općina može uraditi ovdje je besplatna pravna pomoć. Općina mora napraviti pravnu službu koja će braniteljima, dakle njihovim potrebama, jeli, sudskim, bilo koje vrste druge, davati besplatnu pravnu pomoć. Mi moramo raditi karitativne fondove za pomoć branitelja. Na primjer, fond koji će pomagati, dakle, bolesnike. Ili neke baš iznimno teške socijalne slučaje. Dakle, ja sam već s njima obavio određen razgovor, rekao sam i poslao sam tu poruku javnosti, ali da ćemo, na primjer, prihod od parkinga u Ljubuškom, nakon njegove transformacije, jeli, da ćemo to ustupiti braniteljima. I još neke prihode koje budemo mogli, jeli, stavit ćemo njima na raspolaganje, da se stvori određen novac koji će malo oblažiti njihove nedaće. Će malo, jeli, pomoći im, dakle, da lakše, dakle, prebrode sve te poteškoće s kojima se oni susreću. Moja podrška sigurna je, dobro znam, jer sam sudjelovao s njima, dobro znam kako se situacija nalazi. Poruka samim biračima za izlazak 2. listopada na izbore, zašto dati glas Anti Papunu? Pa eto, ja ću da sve o sebe, da ostvarim ovo što govorim. Mislim da sam u iznošenju svoga programa, koji je prilično i po mom mišljenju malo i glomazan, dakle, ne vole neke enciklopedijske priče, jel?
dakle, to ljudi nemaju kad, dakle, fokusira se na to, ovdje, jednostavnije stvari, ali eto, ja sam pokušao naći neku ravnotežu tome svemu i ja vjerujem da ono što sam rekao da je stvarno. Dakle, nam treba podrška i da radimo zajedno. Ja sam ne mogu ništa, a s našim ljudima možemo sve napraviti. Osobno pozivam ljude neki izađu na izbor. Moramo razbiti ovaj strah, jel, apatiju narodu, jel, posebno strah od promjena, nemoj se mi čovjek boliti. Nam može biti samo bolje. Nam može biti samo bolje. Pozivam isto mlade, mlade pozivam da izađu na izbore. Mladi su ne budućnost, mladi su sadašnjost. U njima je snaga i kreacija i s njima se može sve napraviti. Da. S mladima do pobjede, znači. Da. Imam, eto, ja sam i govorio nešto do sad od svog programa, dakle, u tom problemu mladih, jeli, o načinima, modalitetima, dakle, kako ih uključiti, dakle, aktivnije u život, kako riješiti njihove probleme goruće, jeli. Dakle, od stvaranja, jeli, inkubatora ovih za materijalnu i financijsku podršku različitih vrsta, jeli, do kontaktiranja EU fondova, dakle, za zapošljavanje mladih, različite agencija, ustanova, dakle, na zapadu, svugdje, jeli. Se kažu, novca ima, samo ga treba uzeti. Treba napraviti projekat i ljudi će uložiti u to. Ja sam nedavno sjedio s jednim čovjekom našim koji je povezan s tim institucijama. On kaže, on nešto pokušava ovdje, jezio sam vremena, ali nije uspio. Kaže, samo dajte projekt. Dajte projekt, dakle, nije problem toliko novca, toliko projekta. Znači, nije bilo do sada projekat. A očito nije. Mislim, niko nikom nije smetao, pazite. Ja, dakle, postojeći vlast, bilo kome. Niko nije smetao, ja nisam znao da neko sa njima prijetio, ne smetao raditi ništa. Mogli su, a sad, zašto nisu, oni to znaju, morate oni pitati, a... Da. Možda ćemo ih i pitati, u svakom slučaju, vama hvala na razgovoru i puno sreće na predstojećem izboru. Pa hvala i vama.